Ministarstvo turizma predstavilo je gotovo 40 milijuna kuna vrijedan projekt Hrvatski digitalni turizam e-turizam. Riječ je o projektu kojem je cilj uz pomoć naprednih tehnologija unaprijediti turistički sektor i poboljšati komunikaciju između pružatelja usluga i javne uprave u turizmu, povećati učinkovitost kroz skraćivanje vremena potrebno za obradu zahtjeva, smanjiti troškove pružanja javnih usluga i mogućnost pogrešaka u pruženju istih, te u konačnici ipak imati središnju ulogu u promoviranju hrvatskog turizma. U cilju brže, kvalitetnijeg i jednostavnijeg poslovanja dionika u turizmu te javne uprave, projekt Hrvatski digitalni turizam e-turizam donosi 5 novih javnih usluga do kraja 2020. godine, a koje će povezati postupke više tijela javne uprave u integrirani državni informacijski sustav, središnji turistički registar, sustav za prijavu i odjavu gostiju e-visitor, platforma croatia.hr te e-usluge upravnih i neupravnih postupaka. Strategija e-Hrvatske, znate, o tome se pričalo dosta i mi, dakle, kao Ministarstvo turizma želimo biti dio te e-Hrvatske, to je strategija e-Hrvatska do 2020. I uz pomoć, dakle, svega onoga što će se događati, dakle, svih naših turističkih zakona koji će sigurno biti itekako modernizirani, ako možemo reći, kroz dakle, digitalnu Hrvatsku, strategiju digitalne Hrvatske. Što je bitno? Bitno je da ćemo nekih 40 milijuna kuna, dakle, utrošiti u tom uvođenju novih tehnologija i inovacija, financiranje djelomično iz državnog proračuna, djelomično, dakle, iz ESI fondova, operativnog programa, dakle, konkurentnosti i kohezije. Nama je važno da postignemo naravno i neke efekte temeljem takvih inovacija. Efekti koje, dakle, želimo postići, to je povećanje učinkovitosti kompletne javne uprave. Dakle, tu govorimo o bržoj obradi kompletnog zahtjeva pružatelja usluga, dakle, i turista i onih koji ih uslužuju, kraći rok i sve ono što ide s time. Smanjenje, dakle, administrativnog opterećenja za pružatelje usluga u turizmu i kompletnog turističkog segmenta. I naravno smanjenje operativnih troškova, dakle, sve će ići online od zahtjeva pa do svega onoga rješenja koje bude trebalo učiniti. Dakle, idemo u jedan cjelokupni program e-Hrvatske, kažem, do 2020. To je jedan dobar, kvalitetan program u kojega smo se uključili, Hrvatska turistička zajednica, i ovom prilikom pozdravljam i direktora Hrvatske turističke zajednice, gospodina Staničića, koji će u drugom dijelu, dakle, sigurno prezentirati ono što itekako se možemo hvaliti izvan Hrvatske i u Hrvatskoj, a to je sigurno sustav e-vizitora koji je postigao itekako velike i dobre i kvalitetne rezultate sa jedinstvenom programom kojega mi nudimo, ali o tome će, kažem, direktor sigurno znati što reći i što predstaviti. U provedbu projekta uključena je Hrvatska turistička zajednica kao nositelj razvoja javnih e-usluga, prijave i odjave gostiju, te pruženje turističkih informacija i promoviranje hrvatskog turizma kroz platformu Croatia.hr. Evo, meni je iznimna čast biti danas ovdje zato što je ovo jedan od ključnih projekata koji će itekako doprinijeti unapređenju rada sustava turističkih zajednica, naravno i samog glavnog ureda. Ono što bih ja istaknuo u kontekstu hrvatskog digitalnog turizma i projekta kojeg smo započeli sa Ministarstvom turizma, još jednom hvala ministarstvu što je kroz proceduru osiguralo potrebna sredstva, a to jest 2 projekta koji su sastavni dio ukupnog projekta. Jedno je projekat koji se odnosi na izradu novog web portala croatia.hr. Znamo da je croatia.hr jedan od najposjećenijih web portala u Hrvatskoj. On danas ima određeni značaj, strukturu i naravno sadržaj, međutim i sadržaj i sama struktura će kroz određeni period do kraja sljedeće godine doživjeti potpunu transformaciju. Radi se o izradi potpuno novog portala sa drugačijom strukturom, sa drugačijim tehničkim rješenjima. Nisam informatičar, nemojte mi zamjeriti, ali u svakom slučaju bit će prilagođen za izradu i bit će temelj buduće mobilne platforme. Što se tiče samog sadržaja, on će povezivati sustav turističkih zajednica i praktički na jednom mjestu svim turistima pružiti jednu cjelovitu informaciju o turističkoj ponudi u Hrvatskoj koja će biti strukturirana po određenim kriterijima
i naravno na 10 jezičnih varijanti sukladno našem tržišnom miksu koji je u Hrvatskoj što se tiče stranih tržišta najzastupljeniji. Što se tiče e-vizitora, moram reći da smo tu prvu fazu projekta e-vizitor završili samom činjenicom da je e-vizitor izrađen i naravno počen i korišten u dosadašnjoj praksi. Dakle, radi se o sustavu, kao što znate, o evidenciji boravka gostiju u Republici Hrvatskoj. Taj sustav je, naravno, kao što je ministar istaknuo, i nagrađivan na svjetskoj razini, konkretno od Svjetske turističke organizacije, što potvrđuje da je Hrvatska i u tom segmentu turističke industrije u samom vrhu svjetskih konkurentskih turističkih destinacija. Što se tiče samog e-vizitora, mi ćemo sada ići na jednu drugu razinu, a to jest da ćemo segmentirati podatke iz baze podataka o gostima koji borave u Hrvatskoj. Zašto nam je to bitno? To nam je bitno upravo iz toga što ćemo dobivati jedne kvalitetne i vrlo precizne analize iz kojih možemo onda planirati konkretne marketinške kampanje i nadovezivati ih upravo na one digitalne platforme preko kojih radimo marketinške aktivnosti i kampanje koje ćemo raditi u budućnosti. Projektom Hrvatski digitalni turizam tako će već 2 postojeće usluge, sustav za prijavu i odjavu gostiju e-vizitor i platforma Croatia HR, doživjeti nadogradnju i daljnju digitalizaciju. Kreirat će se središnji turistički registar. Projekt Hrvatski digitalni turizam e-turizam dio je sveobuhvatne strategije e-Hrvatska 2020. Uz mnogo dionika uključenih u projekt, službeni partneri projekta su Turistička zajednica Splitsko-dalmatinske županije i Ured Državne uprave Splitsko-dalmatinske županije. Projekt Hrvatski digitalni turizam zapravo je naš odgovor na brojne dinamične promjene na tržištu kao i trendove korištenja naprednih tehnologija u poslovanju turističkog sektora. Veliku potporu za digitalnu transformaciju dobili smo upravo od Europske unije kroz Europski fond za regionalni razvoj i operativni program konkurentnost i kohezija, gdje smo kroz ugovor u vrijednosti nešto više od 39 milijuna kuna zapravo dobili mogućnost da do 2020. godine razvijemo 5 javnih e-usluga u turizmu koje će donijeti brojne koristi pružateljima turističkih usluga, ali i samim turistima. Ovaj projekt će uz pomoć naprednih tehnologija snažno podržati primjenu novog paketa turističkih zakona kroz dodatno administrativno rasterećenje svih onih koji žele poslovati u sektoru turizma, te će uz pomoć ovog projekta turističke informacije se učiniti još dostupnijima nego što je to bilo do sada. Što to konkretno znači za pružatelje usluga u turizmu? To znači da ćemo razvojem svih e-usluga, to jest njihovom digitalizacijom, učiniti da sve potrebne dozvole za poslovanje u turističkom sektoru samim poduzetnicima i građanima koji žele poslovati u našem sektoru, te usluge budu dostupnije, da puno brže mogu započeti svoje poslovanje ili nastaviti ili repozicionirati se i nešto tako slično. U kontekstu održivosti bitno je da pomenuti da će zbog provedbe projekta nastati velike financijske uštede u dijelu smanjenja troškova, što će na bazi od 100.000 rješenja koliko se izdaje pružateljima usluga u turizmu činiti ušted od 460.000 hrvatskih kuna.